A Andrija Hebrang je svojedobno rekao, ja nikada ne lažem, samo povremeno ne govorim istinu. Razlika između ne govoriti istinu i lagati je u svijesti. A ja vjerujem da je Ivan Turudić dovoljno svjestan i pametan da zna što je izrekao i da zna što to znači. Dakle, u njegovom slučaju niti se radi o govorenju neistine, niti se radi o nemuštom izvlačenju, radi se jasno i glasno o laganju. Isto kao što se o laganju radilo i onda, kada je u RTL Direktu 8 puta zanijekao da se sreo sa Mamićem s kojim je bio u kontaktu, odnosno vozio se u automobilu, niti sat vremena prije te emisije. Dakle, stvari nazovimo pravim imenom. Ja sam gledao to njegovo gostovanje, kao što vjerujem da smo gledali i svi mi koji smo ovdje u prostoriji, i mislim da smo dovoljno inteligentni da možemo sami zaključiti da ništa nije izvučeno iz konteksta, već je on bio vrlo jasan kada je tada govorio protiv Ureda Europskog javnog tužitelja. A i onaj dio koji je tada iznio da je mnogim zemljama koje ga nemaju bolje bez njega je demantiran činjenicom da dio tih zemalja, čini mi se Švedska, radi na tome da uđe u sustav Ureda Europskog javnog tužitelja i da će do kraja ove godine ili početkom sljedeće Europska unija imati tek 2 ili 3 članice koje neće biti u sustavu Ureda Europskog javnog tužitelja. Pa onda si postavljamo pitanje da li je doista toliko loše recimo Njemačkoj i drugim zemljama koje u sustavu Europskog javnog tužitelja jesu.